Evo ti najmoćniji alat za prekidanje svađe. To je parafraziranje. Želim da zamisliš scenu. Klijent urla na tebe, lice mu je crveno, ne da ti doći do riječi. Što većina ljudi u toj situaciji radi? Većina ljudi kaže, smirite se, smiri se. Dakle, pravilo je, nikad nemoj reći nekome tko je uzrujan da se smiri. To je kao da gasiš vatru benzinom. Umjesto da kažeš da se osoba smiri, koristiš tehniku takozvanog umetanja. Čekaš da osoba udahne zrak, jer mora udahnuti, i mirnim glasom možeš reći, čekajte malo, dajte da provjerim jesam li vas dobro razumio. I onda ponoviš to što je rekao, ali svojim riječima, bez zle namjere. Dakle, vi kažete da ste frustrirani jer dostava kasni i osjećate se kao da nas nije briga za vas. Je li to točno, gospodine? E sad, što se događa u tom trenutku? Prekinuo si njihovu bujicu emocija bez da si napao. Pokazao si da ga slušaš. Ljudi često vrište jer misle da ih nitko ne čuje.